Joška, dosta Joško bilo govora posljednjih tjedana zapravo o tvojoj poziciji. Rekao je, najavio izbornik da ćeš igrati protiv Španjolaca na toj poziciji lijevog beka, pa su se povlačile paralele s ulogom u Manchester City-u. Pa možeš li nam evo onda objasniti koja je razlika u načinu igranja te pozicije u klubu i u reprezentaciji? Pa sad više manje pozicija kao pozicija lijevi bek. Razlika u tome što u Manchesteru igramo, u City igramo više ofanzivnije i nekako traži, Guardiola traži krila da uđe u taj pocket u međuprostor i onda smo mi bekovi nekako kao ta zamjenska krila. Dok ovdje igramo standardno sa krilima široko i ništa bekovima ispod ili izbornik traži od nas bekova da uđemo u sredinu dok krila ostaju široko na liniji. I to je to više manje. Izbornik je rekao da vas seli na lijevog beka zbog opasnosti koju s njihovog desnog krila donosi Lamine Yamal. Yamal je jučer izjavio za španjolske medije da ste veliki igrač i da jedva čeka sučelice s vama, pa zanima me imate li vi jednaku želju sučelice s Yamalom i kako gledate na tog stvarno super, super talentiranog 16-godišnjaka? Pa da, baš sam rekao da ja eto, već sam napunio 22 godine i više nisam mlad igrač. Nekako mi je drago vidjeti sve mlađe igrače na velikim scenama. Eto, on je jedan od njih. Zaista je mlada već na velikoj sceni i pokazao je zapravo koliko je talentiran i da će jednog dana, ako sve bude kako treba, biti u borbi za najboljeg. Tako da veselim se naravno susretu. Znam da je jak na lopti, tehnika moja jača strana i naravno da trebamo dobro proanalizirati ne samo njega nego i druge igrače i ništa, odraditi naš posao što je najbolje moguće. The question was regarding Yamal and the fact that he spoke very nicely about Joško yesterday at the Spanish press conference and Joško said, well, I think I'm only 22 years old and I'm not a young player anymore. It's nice for me to see younger and younger players coming on the scene. He's very young, very talented, and if he continues to develop the same way, he's surely going to be among the best players in the world, and I'm looking forward to that challenge. He's very good with the ball at his feet, has excellent technique, but we need to do a good analysis and preparation for the game and that's it. I još samo za Bornu pitanje o drugom španjolskom reprezentativcu, naravno Dani Olmu, bivšem suigraču još tamo iz druge momčadi Dinama. Dosta ste vremena proveli skupa. Po čemu pamtiš to vrijeme provedeno tada s Olmom u Dinamu i jeste li se možda čuli, jeste u kontaktu i kako gledaš zapravo na sve što je Dani napravio proteklih sezona? Pa jesmo, imali smo sličan put nekako, igrali smo u drugoj ekipi Dinama dosta dugo skupa i onda smo praktički se prebacili u prvu ekipu isto skupa, tako da na kraju završili u Bundesligi skupa. Prošli smo dosta stvari zajedno i pričamo tu i tamo, mislim da on jedva čeka utakmicu s nama jer mu je to nekako posebno značenje predstavlja, a i mi jedva čekamo utakmicu s njim, pošto smatram da je on također jako veliki igrač i jako odličan igrač i nadam se da će imati na kraju jako, jako dobru karijeru, kao što već ima, ali da samo nastavi tako. Pa ne znam, ovako. Inače dajem mišljenja za igrača, ne toliko trenerima, ali pa ne znam eto šta da kažem. Ništa, mislim da ono što mogu reći, da sigurno zna posao koji radi i da će pripremiti njegovu ekipu da zaustavi naš vezni red, jer zna da je to naš forte i to je to, eto, ukratko. Evo, tu sam. Vaša karijera eskalirala jako brzo i jako se brzo stvari događaju. Zanima me kako se nosite sa svime time, je li vam sve djeluje ponekad i nestvarno malo, koliko brzo ide. I s koliko bi golova bili zadovoljni na Europskom prvenstvu? Pa ja vjerujem da se ja nosim dobro sa ovim.
ovaj, što se sve izdogađalo. Mislim da, evo, kao što ste rekli, nekako u par godina ovaj, puno toga se izdogađalo. I vjerovatno još nisam ni svjestan što sam sve postigao i do kojeg nivoa sam došao. Ali dobro, ima vremena, ovaj, nešto ću ući u glavu do kraja karijere. Što se tiče golova, pa ne znam, evo, rekao bih možda da bi volio biti fokusiran na defanzivni dio, pošto sam ja obrambeni igrač, da to odradimo kako treba svi skupa, ne samo ja, nego svi obrambeni igrači. A onda, ovaj, ako se nađemo u kojoj prilici, zašto ne izabiti koji pogodak. Danas, prije 18 godina, bilo je otvaranje svjetskog prvenstva za Hrvatsku protiv Brazila i ona čudesna atmosfera. Zanima me da li ste na YouTube gledali ono intoniranje himne i da li ste svjesni da će nešto slično biti u subotu i kako se nosite s tim pritiskom te utakmice? Da, mislim da smo vidjeli, ovaj, pošto je se sad u zadnje vrijeme emitiralo dosta po medijima, a i znam ja osobno iz priča još od prije da svi pričaju da je atmosfera bila nevjerojatna tada i da očekuju da će biti još bolja sada. Mislim da nam je to nama osobno motivacija dodatna, ko što nam je bila u Ligi Nacija kad je bilo oko 30.000 ljudi u nizozemskoj utakmici. Mislim da nam je to pozitivni pritisak i da će nam u teškim trenucima u utakmici puno pomoći i dati nam neka dodatna krila i energiju za naprijed. Da nam malo predstavite njih, koliko ste ih analizirali, odakle zapravo prijeti najveća opasnost. Ovo je četvrti put uzastopno kako Hrvatska i Španjolska igraju na europskim prvenstvima. Da, mislim da Španjolska nekako gaji sličan nogometni stil kao i mi, da im je jako bitan posjed lopte, da pokušaju s tim posjedom nekako kontrolirati utakmicu i mislim da će najveća borba biti zapravo oko tog posjeda u sredini. Iz tog posjeda se sve onda razvija dalje na krila koje oni ovog puta imaju nešto brža i nešto opasnija nego što su možda imali u Ligi Nacije ili prije. Smatram da kvalitativno se mi nosimo s njima bez ikakvih problema, da smo tu i da će biti napeta utakmica kao što su do sad bile sve protiv njih i da su tu jako mali detalji koji će odlučivati na kraju, vjerojatno će odlučiti to tko će duže kontrolirati taj posjed, da će taj imati više prilika i na kraju vjerojatno imati pozitivni rezultat. Evo pitanje za Joška, dosta se priča o Lamine u Jamalu, ali evo, da li ste možda s Lukom razgovarali o ostalim igračima Španije i za koga vi vjerujete također da bi mogao biti opasan po gol Hrvatske u subotu? Nisam s nikim, nisam pričao ništa o nikome, ovaj, svi su opasni, sve igrače treba ozbiljno shvatiti i to je to. Hvala. Mislim, naravno da će biti susret, ovaj, mislim, svaka utakmica je novi susret sa novim igračima, to su sve kvalitetni igrači na europskom prvenstvu, na toj velikoj sceni. Ovaj, eto, desilo se da igramo prvu utakmicu sa njima. Ne samo on, ima tu i puno drugih igrača koji isto tako imaju kvalitetu. On će se naći na mojoj strani i ovaj, mislim, uvjeren sam da neće biti niti malo lagan izazov. Ovaj, ono što mogu reći je da u takvim situacijama je najbolje možda duplirati tu poziciju, ovaj, brže se pomicati s jedne na drugu stranu, ali evo, imamo još dva dana za pripremiti taktiku defanzivno i ofenzivno, pa ćemo vidjeti. Kako biste smjestili Španjolsku na listu rivalstava s obzirom da igramo već četvrti put zajedno, više nema velikih reprezentacija koje niste pobijedili, u odnosu na druge velike, gdje biste tu smjestili Španjolsku? Je li to možda čak i najveći naš rival? Pa vjerojatno je, sigurno je u top 1, 2, 3 rivala, pošto se potrefilo tako da igramo protiv njih, što ste rekli, 4 puta uzastopno.
Tako da pretpostavljam da bi onda oni trebali spadati negdje u prva tri sigurno, pošto su i povijesno jako puno toga napravili, jako puno uspjeha imali, pogotovo one 2008. 10. i 12. I nekako Španjolska je tad bila na najvišoj razini što se tiče i Barcelone i Reala i reprezentacije i samim time spada u sigurno top 3. Ha ha ha.